u svakoj njegovoj razvojnoj fazi, od one faze nerođenog djeteta kada je skriven pod majčinim srcem, preko onih faza djetinjstva i odrastanja, te konačno odrasle dobi u kojoj se muči skupa s nama, da učini ovo društvo naše boljim za život, pa sve do one faze kada se u starosti mirno sprema za vječni počinak. Ljudski život najveća je vrijednost koju možemo naći na ovome svijetu. Ljudski život, svaki ljudski život je svet. I vidimo to čak i kod onih koji nisu za život, kod onih koji posvećuju svoje nagrade i priznanja onima kojima su oduzeli priliku udahnuti, da udahnu, da plaću, da smiju se zajedno sa nama, da jednostavno žive. Vidimo to jer je to jednostavno i naprosto činjenica. Ja sam danas došao kao i svake godine da bih sudjelovao u ovoj manifestaciji koja ima jedan jedini cilj. Pokazati da nam je stalo do ljudskoga života, svakog ljudskog života. A svaki ljudski život svoju avanturu započinje u obitelji. Htio bih vam stoga svima ovdje ukratko ispričati svoju priču o svojoj obitelji i o ljudskim životima koji su neizmjerno bogatstvo mojega života. Prvo moram krenuti od svojih roditelja, a s njima i sa čitavom generacijom koja prethodi nama. Generacijom ljudi, muškaraca i žena, koji su nam danas omogućili da budemo ovdje slobodni u Hrvatskoj, slobodni Hrvati i Hrvatice. Ne smijemo nikada zaboraviti žrtvu naših roditelja, kako na osobnoj, tako i na društvenoj razini, jer ta je generacija dosanjala stoljetni san slobodne Hrvatske, jer ta je generacija braniteljska generacija kojoj smo neizmjerno zahvalni. Ta nam je generacija, naši roditelji, omogućila podizanje vlastitih obitelji i odgoj vlastite djece. Ne smijemo nikada zaboraviti svoje roditelje, svoje bake i svoje djedove. Pogotovo ne one koji s nama više nisu tu. One koji su dali sebe i koji su sebe ugradili u temelje ove države. Moja obitelj je dok je otac bio na bojištu u Jajcu u Bosni, izbjegla iz svojega doma i došla ovdje u svoj dom, u Dalmaciju. Sestra mi je imala tek nekoliko mjeseci kada smo s 2 kese morali bježati iz svoje kuće u nepoznatom. Vi ste nas ovdje, Dalmatinci, prihvatili široke ruke u izbjegličkom kampu u Medenoj. Znali ste i dalje znate i mi ovdje danas znamo da je svaki ljudski život najveća vrijednost na ovome svijetu. Vidimo to i danas kad se događa ova suluda ruska agresija na Ukrajinu. Kako smo mi Hrvati narod koji cijeni i poštuje svaki ljudski život, jer smo otvorili prvo svoja srca, a onda ovdje u Dalmaciji otvorili smo svoje apartmane, otvorili smo svoje kuće kako bismo ugostili te ljude koje pate od rata. Kao što su moja obitelj, pa vjerujem i mnoge vaše obitelji, patile zbog velikosrpske agresije na naše domove i na našu domovinu. Najbolje se to vidi na načinu kako su naša djeca prihvatila svoje ukrajinske prijatelje i prijateljice u svojim razredima. Moj sin, Matija, kad me u razred došla prijateljica iz Ukrajine, koja je morala bježati iz svoga doma, došao je meni da ga učim ukrajinski kako bi on mogao s njom razgovarati. Budući ne znam ukrajinski, zajedno smo prošli osnove Google Translate-a kako bi on mogao sa njom razgovarati preko mobitela, a sve da joj ne bude neugodno u razredu, da se osjeća dobro. Djeca su odlična jer su tako neposredna, iskrena i otvorena. Zato su ona najveća vrijednost svakoga društva, pa i našeg hrvatskog društva. Pa čak i onog društva koje negira djecu, nerođenu djecu i ne želi njihov razvoj, a onda im ipak kasnije posvećuje nagrade i priznanja, što je potpuno morbidno. Naravno, kad sam odrastao i upoznao ljubav svojega života, svoju Danijelu, zasnovao sam vlastitu obitelj i tek od tada potpuno živim. Upoznati nekoga do kraja i potpuno, što se dogodilo nama dvoma, jer smo se upoznali i prepoznali kao osobe s kojima želi svako od nas provesti cijeli život, je nešto neizmjerno dragocjeno. Imati čvrst i čvršći od sebe oslonac za cijeli život je neprocjenjivo. Koliko te druga osoba koja te potpuno voli, može učiniti boljom osobom, boljim čovjekom, to je gotovo nevjerojatno. Ja sam danas bolji čovjek zahvaljujući mojoj supruzi Danijeli. Pa iako smo potpuno različiti, da ljudi, muško i žensko je potpuno različito. Mi se ipak jako dobro i fino nadopunjujemo i pratimo jedno drugo.
rekao bih da tek nas dvoje skupa činimo jednu čitavu cjelinu. I to je snaga braka koji se danas nalazi u krizi, jer se ljudi koji danas žive nalaze u krizi svoje vlastite osobe, svog vlastitog identiteta. Jesmo li mi u krizi ovdje? Da čujem, jesmo li u krizi ovdje? Jer znamo tko smo? Jer znamo tko smo? Što smo? Jer znamo gdje idemo? Znamo i zato smo jaki, zato smo snažni. Mi krizama gledamo u oči i smijemo im se, zato što smo skupa i zajedno. Zato jer znamo da skupa možemo sve, jer znamo da se uvijek i u svakom trenutku naših života možemo osloniti jedno na drugo. Jer znamo da ona meni i ja njoj predstavljamo jedno drugome sve na svijetu. Iste naše sigurnosti i snage zajedničke, bez problema smo pristali na nove ljude u našim životima, na našu djecu, njih 5. Jedan američki pjevač, Kurt Cobain, on je bio frontman benda Nirvana. Nažalost, preminuo je prerano jer se nije znao nositi sam sa sobom. Ali kada je dobio svoju kćer, Pijama se zove još uvijek, izjavio je da je biti otac najjača droga koju je probao u svojem životu, a nažalost probao je sve što je mogao probati i to ga je na kraju odvelo u tragičan kraj. Kada je on prvi puta u svoje ruke stavio svoje dijete, kaže da mu je to bio najbolji osjećaj u životu, najjača droga koju je ikad probao. I vjerujem da mi koji smo imali tu sreću uzeti svoju djecu u svoje naručje, a bez da im posvećujemo ikakva priznanja ili nagrade, upravo zato jer ih mi možemo uzeti u naručje i možemo im istinu reći, za razliku od onih koji moraju posvećivati nagrade jer ih ne mogu sad uzeti u naručje, nema boljeg osjećaja od toga. A to je zato jer nema veće vrijednosti od koje u tom trenutku ja kao otac ili kao čovjek, kao muškarac mogu držati u svojim rukama. Kao da držim čitav svijet i stvarno, držeći u rukama dijete, svoje dijete, uistinu držim čitav svijet u svojim rukama. Nas dvoje, mama i tata, kada držimo u svojim rukama i odgojem podižemo svoju djecu, stvarno držimo na svojim rukama i podižemo čitav jedan svijet. I zato smo mi tu danas, da zaštitimo i održimo taj svijet na životu. Hvala Splite!